Evo, vaše poruke stižu, a evo ja sam iskoristio ovu pauzu pa smo poslali poruke i pozvali ostale nominirane. Dakle, ako ste slušali emisiju od početka, onda ste imali prilike čuti da su danas proglašene nominacije za Porina u kategoriji najbolji album popularne duhovne glazbe, a nominacije pored dotičnog gospodina koji je i gost, dakle Dalibora Prohaske, osvojili su Andrej Grozdanov i Alan Hržica. Ja očekujem da oni su se uputili i oni će doći, vrlo vjerojatno će doći, vrlo vjerojatno su već došli. Pa koja je ovo brzina? Koja je ovo brzina? Evo, dakle, sjedite na svoje mjesto. Ovo niste vidjeli, slušateljice, drage i slušatelji. Mislim, ne možeš mi to na stol donijeti. Mislim, Andrej. Srebrna voda, šta? Da, najprije, evo, hvala Duhu Svetom što je u istinu bio ovako brz, pa vas je doveo u studio. Dakle, evo, u svoje osobno ime, u ime Valentine, čestitam vam na nominaciji. Andrej, bliži si, pa evo, odmah krećemo s tobom. Dakle, album, glas i gitara. Dakle, jedan album koji je nastajao poprilično dugo, plod prijateljstva, ali i suradnje sa dragim ljudima kojima je Isus blizak, urodio je jednim krasnim albumom Gitara i glas. Jako sam ponosan što na tom albumu se nalaze zaista vodeća imena duhovne kršćanske glazbe u Hrvatskoj, pjevači i pjevačice, većinom pjevačice s kojima sam dugi niz godina radio i kako sam obilazio gradove, tako se uvijek dogodio onaj moment, ajmo nešto snimiti, i nastale su 1, 2, 3, 5 pjesama i složio se album. Ponosan sam što sam u kategoriju sa ovako dvije veličine, Alanom i Daliborom. Mislim da je večeras na nominaciji pobjedila zaista duhovna glazba. Znalo se dogodi da u kategoriji bude svega i svačega, ali večeras su bili baš ljudi koji su iznijeli nešto posebno na albumima. Evo, ja odmah moram kazati, kad si rekao duhovna glazba, da mi je svakako jako žao što nominacije nije dobila i Ivona i Stijepo Gleđ, Markos i Antonio Tkalec, dakle isto izvođači koji evo dugi niz godina, Ivona je pjevala dugi niz godina i vodila zborova, evo usudila se i napraviti samostalni album Izgubljeno nađeno, dakle jedan odličan album koji je Petar Brkljačić producirao. Stijepo Gleđ, Markos je čovjek koji je tako neopisiva, draga Božja posuda, koji je baš uistinu pravi Božji trubadur. Antonio Tkalec je čovjek koji je već više od 20 godina slavi Gospodina pjesmom, tako da mi je žao što su samo 3 nominacije, što nije recimo barem 6, jer mislim da je bilo ko od njih troje našao se ovdje da bi bilo zasluženo. Međutim, evo, publika, odnosno ljudi koji su glasovali, ipak su prepoznali iz nekih sebi znanih razloga upravo ova 3 albuma, a ne neki drugi. Dakle, Alane, čestitke i tebe, ti si bio u prošloj emisiji i evo, ispričali smo lijepu priču, bilo je fino druženje. Istina, ni ti, a ni ja nismo znali da ćeš i u ove emisije ponovno doći na čestitanje za nominaciju. Pa Slavko, to samo ti možeš napraviti, da me ovako makneš u 2 sata prije emisije da dođem, a i hvala mojoj supruzi Rikardi koja me pustila, morao sam tražiti dopuštenje jer večeras je moja služba doma s klincima. Evo, sretan sam, drago mi je, bavimo se duhovnom glazbom, navištamo riječ Božju kroz pjesme, ali smo ljudi i veselimo se da je priznato, da ljudi potvrde taj tvoj rad, da je struka to kaže, da to vrijedi. Svima nam to znači nam i kad neko, evo, taj minuli rad koji se godinama radio na tom albumu, kad to ljudi prepoznaju. I izuzetno mi je drago, čak sam malo, neću to reći, izgledalo bi pretenziozno, ali evo, htio sam reći da prepoznao sam Daliborov album. Pričao sam to čak i sa Andreom i sa Daliborom. Izuzetan album duhovne glazbe, ne poznajem Dalibora, danas se prvi put vidimo.
Niste se ni upoznali mi se osobno, znamo evo preko sad. televizije, Da, tako je, ali ne znamo se ovako uživo. Sjajan album, dubok, snažni tekstovi, izvrsna glazba. Evo, toliko sam izmaltretirao klince da su i oni već naučili pjesme. Daliborov album s Andrijom, evo, dugo godina, ja to volim reći, kolokvijalno u kombiju smo, zajedno smo, kolege smo, veselim se svakom njegovom uspjehu, evo, ko da je i moj uspjeh i on se veseli mojemu, tako da ova trojac ekipe sjajno, evo, izuzetno sam sretan, ali s tobom se, Slavko, potpuno slažem. Stjepo, divno jedno osvježenje duhovne glazbe, i ona je napravila jedan korak u produkciju, u aranžmanima, vrlo inovativno, moderno, sjajne pjesme. Evo, Antonio je jedan tako vrijedan momak koji toliko radi na toj njivi gospodnjoj, tako da, evo, kažem, žao mi da nisu s nama, ali mislim da je najbitnije da pjesma pronađe put do srca čovjeka i to je najbitnije. Evo, ja zaboravih odmah na početku zahvaliti Ricardi ovoga što je pustila. Ako treba, stvarno, ja ću napisati ispričnicu ovoga. Plus toga, Obećao si. Da, ne gleda ovoga Facebook prijenos direktno na YouTube, odnosno na Face kanalu Hrvatskog katoličkog radija i može se uvjeriti da nije ne švrlja, dakle tu je definitivno. I ispričavam se na još jednoj stvari, dakle vas dvojica ste uletili pa nisam vas uspio upoznati, dakle ovo je ovdje Dalibor Prohaska, ovo je Alen Hrčica, ovo je Andrej Kazanov. Ja sam te gledao samo na televiziji do sad, stvarno. Ali to je bilo davno. Pazi, u međuvremenu... Njih dvojica muljaju. Ja tebe. Ali poznat si mi bio kad se tamo ovaj dečko mi poznat. Ne, pa znaš što je ovoga... To je bilo može jedna zanimljiva anegdota, ali kratka, pol sata. U Zadru, isto taj izdao album Dan pobjede i baš u naponu misliš, želiš da te ljudi znaju, znaš, izdao spot i to, i u nekim svatovima ja i žena i sjedamo za stol s nepoznatim ljudima i kaže čovjek, ti si meni od nekud poznata, ja mislim, super, ajde, konačno, to se više, kaže, jesi ti radija na parkiralištu tamo, ali ne hoću, kakav udarac. Tako da. Ne, ali pazi, što se tiče ovoga što si rekao, Alane, da njih dvojica muljaju, pa zamisli ako se njih dvojica urote pa onda recimo, ne znam, ti ne dobiješ porina, jedno ne znam ko će od njih dvojice dobiti. A čuj, to ti je tako jednostavno. Andri ti leti van iz benda, kojiš ostaje bez posla, znaš, vrlo jednostavno, Dakle, se klagano. Ovo se moli da ne dobije. Pa dobro, sad što I je... idem raditi na parkiralištu. Tako je. Ne, ali sad što je, Andrej je već dobio porina. Mislim, s jedne strane, dakle, druge strane, pazi, njegov album je samo gitara. Pazi, čovjek je snimao sve instrumente. Ko tebe tona ljudi snimalo? Prema Možda tome, gitara jedna vredi od svih mojih instrumenta. Više. Pa cijenom da. Ne to, nego nije sad to se sad. postavlja pitanje da je Andrej znao da ću ja biti nominiran za album, a svirao je najbitnije stvari u mojim pjesmama i aranžmane, bili se toliko trudio, da, kuži, evo, to su sad prava pitanja za ovu emisiju. Dobro, ajde, nagovorili ste, pustit ću vam ove godine. Evo, srce mi je poradilo i baš ću vam pustiti ove godine. Dobro, istina, ja sam mislio da se mi dogovorimo ovoga koju ćemo pjesmu pustiti dok malo pričamo, pa sad, Alane, koju pjesmu sa tvog albuma da pustimo pa da ljudi malo poslušaju? Pa evo, sa Ninom pjesmu Uvijek ću te voljeti, evo. Evo, dok nam Valentina pronađe, dakle, na albumu ima puno lijepih suradnja, pored suradnje s Ninom, svakako bitna i važna suradnja je i moram priznati, što bi rekli onim, ne znam je li to sportskim rječnikom ili kojim, ali svjedočanstvo Ane Rusner u prošloj emisiji mene je izulo potpuno. Dakle, žena vozi auto i onda stane i parkira negdje na autoputu i krene svjedočiti. Ja si mislim, alo čoveče, ti već 50 godina sviraš u crkvi i daj sakri se ispod stola pored ovakvih kao što je ovoga Ana, tako da Ana, čekajte poziv, jedna emisija će biti s vama. Nadam se da će nam 90 minuta biti dovoljno da ispričamo sve što je Gospodin napravio u vašem životu. A do tad na redu su Alan i Nina.
uvijek ću te voljeti. Od tvojih padova više, od tvojih lutanja više. Što ćeš mi pokazati da ljubav ne može svati, u zlato pepeo vrati. Povjeruj da ovo srce voli, da za tebe gori plamen ljubavi. Kad stoji ispred tebe, slušaj što će ljubav nakon križa, osim da te traži da joj vjeruješ. Kad stoji ispred tebe, slušaj što će ljubav nakon križa, osim da te traži da joj vjeruješ. Uvijek ću te voljeti, od tvojih padova više, od tvojih lutanja više. Što ćeš mi pokazati da ljubav ne može svati, u zlato pepeo vrati. Povjeruj da ovo srce voli, da za tebe gori plamen ljubavi. Kad stoji ispred tebe, slušaj što će ljubav nakon križa, osim da te traži da joj vjeruješ. Kad stoji ispred tebe, slušaj što će ljubav nakon križa, osim da te traži da joj vjeruješ. Slušate Sakro ritam, vi koji nas pratite putem Facebooka, vrlo vjerojatno ste uživali u ovim zanimljivim detaljima, naime Porinovci su se ovoga slikali, i budući i sadašnji. Vidiš, pa sad Porinovci, znači da možda... Porin osoba A. Dakle, budući Porinovac, jel, ajde, ćemo ga prihvat u krug Porinovac. Da, ja ne znam s čim sam uopće zaslužio da sjedim, ljudi su dobili Porina, ja sam samo nominiran. I pogled njihovu veličinu, druže se sa mnom. Pa da, to je istina. I sjedi sa mnom, pa ne ozbiljno kažem, ovo je moguće samo u kategoriji duhovne glazbe. U emisiji Sakro ritam. Apsolutno. Znači, ljudi ne rade, evo, svjedočim sad, nikakvu razliku između mene i onih koji su dobili Porin. Ja prihvaćam kao svog. Ali ne samo to, mislim da na nijednoj emisiji u hrvatskom eteru u ovom trenutku ne sjede zajedno svi nominirani i zajedno čestitaju ovoga jedan drugom, tako da mislim da program Hrvatskog katoličkog radija i emisija Sakro ritam je uistinu i po tome jedinstvena. Dakle, šta smo se dogovorili ovoga, dakle, kome bi od sad... Svako još jedna stvar jako bitna, i prihvaćamo manjine, znači Andrej je Makedonac, jel? Kuš kako smo mi tu u Hrvatskoj isto velikog srca. Pazi ovo, Benetton, internacionalna emisija. Nevjerojatno. Večeras. Mi spajamo nespojivo. Češko-makedonska kombinacija. Pa to postoji u svijetu. Daj ovdje na Google, piši Čeh, Makedonijan. Alane, meni je sad potpuno jasno. Dakle, s obzirom da je Makedonac, a ovaj Čeh, dakle, nema apsolutno nikakve potrebe da oni dobiju Porina. Dakle, Hrvat, treba čovjek, Hrvat, katolik, dobiti Porina. Ja bih te zamolio, Slavko, ti si u toj žiriju, tamo, napiši e-mail, napiši te stvari koje si sad rekao. Da su oni... Jedini se prezivete na ić. Gdje je garancija da Hržica, pa to meni uopće ne zvuči hrvatski. Ne, iskreno, stvarno. Hržičić bi trebao biti. A da, istina. Jel ima jedna kategorija gdje nema niko ko je na ić, ko se preziva na ić? Ne, ovo je jedina kategorija koja nema ić. Jedina. ZKA i CA. Da. Ovo nema. Dobro, da se mi vratimo na temu. Mi smo donijeli dah svijeta u Hrvatskoj. Apsolutno. Ali pazi, Slavko, ovo večeras u novinacijama će sutra tek u Večernjem listu i Jutarnjem. Ti već večeras, i to iz Zagreba, iz Kutine, iz Rijeke. Pazi, znači šta je ovo bilo? Hrvatska u malom. Strašno. Da. Da. Čak što više.
Nevjerojatno. Sve smo povezali. S obzirom da nam vrijeme leti, idemo poslušati i jednu pjesmu sa albuma Gitara i glas. Dakle, Andrej Grozdanov i prijateljica Vanesa Miočev. Vjerujem, pomozi mojoj nevjeri, nek tvoja riječ me promijeni, napuni nove mjehove, napuni nove mjehove. Vjerujem, pomozi mojoj nevjeri, nek tvoja riječ me promijeni. Moram priznati da pjesme ovakvog teksta Vjerujem, Bože pomozi mojoj nevjeri, uistinu me diraju, jer to je ono što često i sam molim u spontanim molitvama hodajući pješke do radija. Prilika je to gdje u stvari u dubini srca, u tišini puno toga može lijepog nastati, a upravo u takvim trenucima nastao je jedan dobar dio, istina, stvaran je jako dugo, međutim 9 godina očito, mislim, budući da je čovjek očito tako tvrd, pa je trebalo 9 godina da ga se malo omekša, međutim definitivno se isplatilo, jer album Memento Mori je uistinu jedan album dubokih poruka, glazbeno-produkcijski jako lijepo satkan, baš onako dijelovi duše spojeni u pjesme, a jednako dobro i jednako kvalitetna je dodatak sam ovom CD-u, zapisi, dakle knjiga. Dalibor nije došao praznih ruku, dakle za vas je donio i nekoliko knjiga i nešto CD-a, pa ćemo proanalizirati malo vaše komentare i nagraditi one kreativnije. Andrej, ti si čovjek od gitare. Kako ti se sam Daliborov album učinio? On je glazbeno-produkcijski nešto malo drugačiji, neki bi rekli osvježenje, neki bi rekli retro, jer je povratak u odnosu na ovu kod nas poprilično prisutnu worship produkciju. Konačno je neko zasvirao kako Bog zapovjeda. Slavko, ti moraš, dakle moraš. Dakle, ali tebi je ista plaća da li nas ulovi u šemu ili ne. Dakle... Onda ću vas hvaliti. Dakle, molim te, prokomentiraj. Dakle, ovaj album koji je jednako dobar, skoro kao najbolja ostvarenja worshipa u Hrvatskoj. Može, ja pozivam sve slušatelje da nekako dođu do tog albuma. Taj album nije na prvo slušanje. Ja sam taj album morao poslušati 7 puta da bi otprilike samo zagrebao značenje. To znači koliko je slojevit Dalibor u svome pisanju i u prenošenju poruke koju donosi, kao svaka pjesma je romanijan, ima svoju priču, ima svoje uloge, ima svoju temu koju obrađuje. I to je meni predivno u današnje vrijeme gdje su instant pjesme sa porukama nebo je plavo, more je zeleno, razumiješ, koje nemaju nikakvu supstancu. Dalibor je satkao svoje životno iskustvo u ovaj album. Molim vas ljudi, ako niste kupili CD zadnjih 10 godina, sad je vrijeme da ga nabavite. Predlažem svakako da nabavite ne jedan nego oba Andrejeva albuma, jer evo za jedan je nominiran, a drugi je već izišao, dakle sam sebi konkuriraš. Sa prodajom. Kako će sad kad dođeš na koncerte, ćeš onda reći, ljudi, ovaj album možda već imate, ali nemate ga kao nominirano za Porina, pa svakako uzmite, ali i ovaj novi uzmite. Nemoj se brinuti, ja dovoljno živim svoju kompleksnost svaki dan sa sobom. Ne moraš i ti. Neću, brate, volim te i dalje, bez obzira. Alene, evo, tvoj komentar, dakle imao si prilike čuti album, mislim sad Dalibor ovoga malo šuti, ne hvalimo ga radi toga da bismo navijali i nagovorili ljude da glasuju, jer sva 3 albuma su uistinu vrijedna nominacije, kao absolutno, i ona 3 albuma koji nažalost nisu dobili nominaciju, ali također spadaju baš u kategoriju popularne duhovne glazbe. Međutim, činjenica je da Dalibor ovih svojih 9 godina
mukotrpnog traženja, preispitivanja kompletno sebe, svog odnosa s Bogom, a u knjizi je to na jedan vrlo, vrlo zanimljiv, zoran način. Baš onako kad sam čitao, postavljao je pitanje koje sam si ja često puta postavljao, davao je odgovore slično mojima i posve drugačija, dakle baš mi je onako jedno obogaćenje. Što ti misliš o tome, dakle? Pa evo, mene je prvo jako razveselilo, pošto evo, stvarno smo posvećeni tome, toj glazbi, tom putu, projektu života, da donosiš Boga kroz pjesmu ljudima. I pošto imam taj jedan kritički element, onda dosta mi je često znalo biti malo mi je to islabljenje i taj worship znao biti jednoznačan. Onako često mi je znao biti da ide na isti kalup stvari. I onda mi je pravo osvježenje kad se pojavi neko novi poput Dalibora koji daje jedan potpuno svoj drugi vidik, jedna druga boja glazbe, a opet je super odsvirano, on je super pjevač, duboki tekstovi i baš me briga. Snimio sam album i baš me briga. I to se osjeti, to se osjeti i to mi je bilo fenomenalno i tu bih htio pohvaliti sve te ljude koji imaju autentičan taj izraz, jedan svoj originalan izraz, da se uopće ne ukalupljuju, neka budu ono što jesu. Evo, to je moja sugestija producentima. Danas sam imao jedan taj razgovor, pa sam rekao našem producentu Grgi, koji snimamo jednog novog mladića, Slavko, uskoro ćeš dobiti njega u emisiju, neka otpjeva onako kako on to osjeća. To je jako bitno, da donesemo svoju originalnost, svoju autentičnost i time Dalibor obogatio duhovnu scenu i svi oni koji na taj način pristupaju da ono što im je u srcu da izađe van i da puno ne slušaju savjete oko sebe raznih producenata i ljudi struje koje te žele nekad ukalupiti. Dalibor, evo pitanje i za tebe. Dakle, ti si sam rekao da se nisi osjećao pripadnikom baš ove klasične hrvatske glazbeno-duhovne scene, premda u stvari već u samom tvom prvom albumu, kad smo ga predstavili na Katoličkom radiju, ja sam rekao da je to jedan vrlo, vrlo duhovan album. Možda ako ne želiš ga strpati u kategoriju duhovnog, on je vrlo, vrlo produhovljen. Sad kad si radio ovaj album, nisi opet htio napraviti klasičan album, barem ne glazbeno-produkcijski, onako kako radi ovoga trenutno najveći dio izvođača. Imao si svoj film i ovo što Alan veli, to je moj film, pa sad ako ga budu slušali 3 susjeda samo, neka doće do Gospoda i ja ću biti ne sretan nego sretniji. Htio sam reći sretan, a onda sam shvatio da si ti u stvari rekao da nisi sretan, da si samo puno sretniji. Pa ja bih zamolio Andreja i Alana da nastavi, meni je bilo prekrasno. Mislim, čemu prekidati ono što je stvarno fenomenalno za slušati. Ne znam, pogotovo od njih dvojice da takve riječi slušam, to bi prvo komentirao. Znači, susret sa Andrejem je bio fenomenalno iskustvo i to svi koji me znaju da ponavljam. I to mi je bilo otkrivenje na jedan način. Nažalost nisam, danas ću tek dobiti njihove albume, slušao sam prošlu emisiju kad je Alan bio gost i to su standardi koji su postavljeni, koji su po meni teško dostižni drugim ljudima koji se bave duhovnom glazbom. Ja se ne smatram da se ja sad pripadnik te scene, jer Alan je institucija, znači on je stvarno institucija u tom segmentu. Nemam. Andrej, fenomenalan gitarist, po meni, fenomenalan gitarist, onako kako ja doživljam muziku. Za mene fenomenalan gitarist, mene nisu nikad impresionirali Steve Vai, što ste vi spominjali, Satriani možda malo više, ali način na koji svira Andrej, taj dodir, ta emocija, to mi je manuel i tako sviranje gitare, to mi je uvijek bilo puno bliže. Kad smo se prošli put vidjeli, kad je izvadio gitaru i svirao Kakav prijatelj je Isus na parkiralištu, u sred zime, gitara 4.000 eura, znači kad sam ja bi mogao to slušati recimo 2 sata. Nije mi da mi fali bend, ne fali mi ništa. To je fenomenalno kod glazbenika, znači da on počne svirati sam,
pa da kažeš joj nemam bubnjara, nema veze. Imaš gitarista, onda kaže pukla mi je žica, nema veze, imaš i jednu žicu. Imaš jednu žicu, dovoljno je. Vidjet ćemo mi koji znamo kako ti sviraš. Ne treba biti Nord, ne treba biti Furč, ne treba biti, može biti Kazio, vidjet ćemo, mi ćemo skužiti bez brige. To je ono što ja mislim. A što se tiče, šta ste pitali, albuma, šta Ne, ste ništa slabo više pitali? nisam pitao, naime, Ne, vrijeme nam je moram isteklo. još završiti s albumom, Ajde, moram završiti s albumom. Požuri, mislim, ti stvarno kreneš od Adama Pa i Eve. dajte me pustite da pričam, mislim, dajte Slavko, šta vam. I Vrijeme je isteklo. nemam nikakvih, ja nisam radio album da bi napravio u inat nečemu, da bi ono se postao, sad ću ja kontra od svih, ne. Jednostavno sam se zatvorio i napravio to što je bilo u meni. Boja je takva jer sam ja osjećao da treba takva biti koliko sam uspio u tome, što uopće ne garantira da sljedeći album neće biti potpuno obične, prihvatljive pjesme svima. Znači, nemam nikakvih kriterija što se toga tiče, da ja sad imam stil, ja to nemam. Stil što veli Bruce Lee samo ograničava, ne. Da, tako je, stil ograničava, ne Dakle, treba uopće Dalibor i ne Bruce treba se Lee. baviti žanrom, stilom, koji si snimio film, jel komedija, jel thriller, nije bitno, daj pogledaj čovječe, nije bitno, jel crn, jel svijetal, bitno je jel autentičan, jel ima smisla, jel dobar, to su 3 osnovna pitanja. Samo malo, dakle, za kraj, već nam je vrijeme ovoga isteklo, trebamo i pjesmu Sjedim s poslušati dvojicom ovoga. ljudi koji to razumiju, to je za mene privilegij. Dakle, vi gospodi iz Zagreba i vi gospodi iz Rijeke i ostali glazbenici duhovne glazbe, je li vama je jasna činjenica, naime, da će vrlo vjerojatno uskoro centar duhovne glazbe biti ne Zagreb, ne Rijeka, ne Split, premda pozdravljamo našeg vjernog slušatelja i gledatelja u Splitu, Don Mišu. Mišo, živ bio, pozdrav, evo, ova vrijedna ekipa, njih trojica, svakako će razveseliti da dođu ovoga koncert jedan održati u Splitu, ali je li vama jasno da novi centar duhovne glazbe Kutina je, naime, pored ovog tu dotičnog gospodina ovoga Dalibora Prohaske, postoji još jedan samozatajnik koji tek čeka. Snimio je novi album, čovjek koji je već dugi niz godina prisutan na duhovnoj sceni, surađivao sa mnogim imenima hrvatske glazbene scene, može se pohvaliti da je i Čedo Antolić pjevao njegove pjesme, surađivao sa Ivom Šeparovićem, sa onim velikim zborom gradišćanskih Hrvata, ali u jednoj od sljedećih emisija na redu će doći i on, Jasenko Horvat. Slušateljice, dragi slušatelji, gledateljice, drage i gledatelji, bilo je ovo 1160. izdanje emisije Sacro Rhythm. U njemu smo vam pokušali barem donekle uškrinuti vrata albuma koji se zove Memento Mori i knjige koji se zovu Zapisi, a iza jednog i za drugog stoji gospodin koji je sve to darovo i jedna lijepa, draga, otvorena posuda koja je sve to primila i prenijela dalje, a on je Dalibor Prohaska. Hvala vam na dolasku, Bog bio s vama, nadam se i vi s njim. A mi se vidimo, Slavko, Andrej i ja, s tobom sljedeći četvrtak, jel? Mi smo svaki četvrtak Kako ovdje, da ne, brate. kako da ne. Mislim, Mi smo neparne četvrtke, a ti si parne Tako. četvrtke. Dobro, za kraj citat najprije, a onda potom i pjesma. O Bože moj, mi smo stvoreni za raj, da živimo, nismo samo pepeo i prah. Na križu milost je i spas svih nas. Pjesma O Bože moj, finale albuma Memento Mori. O, Bože moj, mi smo stvoreni za raj, da živimo, nismo samo pepeo i prah. Na križu milost je i spas svih nas.